Za ovaj savjet ministara jedan od prioriteta bio je evropski put BiH i tu smo ostvarili značajan napredak, smatra Denis Zvizdić. Bosna i Hercegovina je sa predajom odgovora na bazni upitnik i odgovora na dodatna pitanja, uz činjenicu da je stupio na snagu sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, uz činjenicu da smo usvojili sve najvažnije tražene strategije, mi smo realizirali sve zvanične uvjete sa Evropske agende Bosne i Hercegovine kao stvaranje pretpostavke za dobivanje kandidatskog statusa. Ekonomski rast i razvoj BiH također je bio prioritet Savjeta ministara i tu je ostvaren napredak, tvrdi Zvizdić. Ističe da je, između ostalog, smanjen javni dug BiH i povećan broj zaposlenih. Ipak, najvažnija je rekordna pokrivenost uvoza izvozom te stvaranje uslova za plasman domaće robe na tržište zemalja regije, ali i Rusije, Turske i Evropske unije. 2015. godine, kada je počeo naš mandat, mi, kada je u pitanju hrana, biljnog i životinskog porijekla, praktično u Evropsku uniju nismo mogli da izvozimo ništa. Danas je preostalo da riješimo samo pitanje dostizanja standarda za izvoz crvenog mesa, ali smo u završnoj fazi sa ovim tempom. Mi vjerujemo da će taj posljednji korak da se desi u 2019. godini, jer nam je prihvaćen akcioni plan, što znači da očekujemo dolazak inspekcije iz Dublina koja bi nam dala zeleno svjetlo. Sve ostalo je završeno. Na pitanje kada će biti formiran novi saziv Savjeta ministara BiH, predsjedavajući Denis Zvizdić odgovara da njegov nasljednik može biti imenovan već danas, ali da sve zavisi od usvajanja AMP-a, odnosno godišnjeg programa akcionog plana za članstvo u NATO. Dakle, u 15 do 2 da AMP bude odaslan u sjedište NATO-a, a u 2 sata bude imenovan novi predsjedavajući vijeća ministara, a u 2 minute ja više nisam predsjedavajući vijeća ministara. Prema tome, proces je potpuno jednostavan i on je tehničke prirode. Zvizdić smatra da je stanje koje će preuzeti njegov nasljednik znatno bolje nego što ga je on zatekao. Ovaj savjet ministara može biti primjer kako je u BiH moguće raditi i sarađivati, zaključio je Zvizdić.